Dakle, danas ćemo pričati kako opasna igra može biti korisna. Prije svega, definirat ćemo što je igra i zašto je ona važna. Igrom se smatra zapravo svaka slobodna aktivnost, definira se ovisno o kulturi, a njena svrha je zabava i učenje. Učenje se događa posljedično, dakle, ne možemo reći da je primarno stvorena u edukativne svrhe, međutim, već smo svi svjesni kako ljudi uče, a to je kroz aktivnosti i po modelu. Zašto je igra važna? Upravo zbog tog, dakle, djeca ostvaruju međuljudske odnose, kopiraju društvene norme i uče o društvenim odnosima i pravilima, također o raznim strategijama od upravljanja novcem, iako to vrlo indirektno kroz ove igre trgovine, do zapravo kako preuzeti odgovornosti i možda kako biti vođa tima. Igra i sigurnost zapravo su ne samo tu, već su one i nužne, jer smatraju se dječjim pravima i određene su i u konvenciji o pravima djece. A što je to opasna igra? Zapravo je to svaka igra koja može završiti ozljedom. Ponajviše se misli na fizičke ozljede, ali i generalno. A to bi bile igra vani, igra s oštrim predmetima i korištenje vozila ili uređaja. Dakle, igra vani, to nam je svima vrlo dobro poznato. Nadam se da smo svi imali djetinjstvo na ulici puni rana i ožiljaka, od skrivača, graničara i sličnih igara, do igre s oštrim predmetima koja se zapravo veže uz razvijanje raznih vještina od samostalnog obroka do pomoći pri kuhanju. I ovo korištenje vozila i uređaja možda je malo previše se čini, međutim ispostavilo se da to pomaže djeci u razvoju, a mislim tko od nas nije došao na vozački pa su ga pitali kad si zadnji put vozio ili vozila. Zatim, da, koji je zapravo stvaran rizik te opasne igre? Istraživači smatraju da je to danas subjektivni strah induciran medijima i slično, gdje se zapravo promovira čak možda indirektno helikopter roditeljstvo, a to je pretjerano nadziranje svoje djece i zapravo manjak njihovog osamostaljivanja kroz igru. Međutim, stvarne brojke su takve da 1 milijun djece godišnje umre od neke ozljede, dakle djece od 0 do 19 godina i to 720 godišnje u Kanadi, čak 12.000 u SAD-u i 42.000 na području Europske unije, što su vrlo depresivne brojke. Međutim, kažem, tu su ozljede nevezane samo uz igru, nego generalno. Koje su zapravo onda koristi opasne igre? To su koristi za psihosocijalni, kognitivni i motorički razvoj djece. Psihosocijalni razvoj podrazumijeva preuzimanje odgovornosti, dakle djeca kroz igru sa drugom djecom i igru vani, gdje zapravo moraju sama nešto stvoriti i osmisliti aktivnosti, uče preuzimati odgovornost, uče regulirati vlastite emocije, misli, izražavati ih i također grade svoje samopouzdanje, dakle vjeru u ono što mogu i zapravo vide, fizički imaju dokaz da postoje neke vještine koje mogu koristiti. Također, opasna igra djeluje na razvijanje vlastitih interesa i kreativnosti, dakle nije ono gotov proizvod, evo ti neka aplikacija ili igra, već dijete mora naći što ga zapravo zanima od svih tih igara koje se nude u prirodi, ako ćemo tako to nazvati. Također, djeca uče uspostavljati i održavati odnose, što je bilo vrlo otežano sad u vrijeme pandemije, budući da smo svi bili izolirani jedni od drugih. I ta zapravo vrsta vještina ne može se izgraditi kroz dopisivanje, videočet ili Discord servere, jer tamo se djeca većinom i nalaze za ove videoigre, već zato je potreban stvarni ljudski kontakt. Evo, jedna ozljeda, prikaz. Prilikom ozljeda vani, djeca zapravo sama moraju izregulirati svoje emocije, nastaviti s igrom, shvatiti što je zapravo opasno, a što ne, dok kad su roditelji uz nas i vani kad se dogodi ozljeda, oni većinom priskaču u pomoć i djeca zapravo ne ostvaruju taj dio samostalnog oporavka.
Što se tiče kognitivnog razvoja, utvrđeno je da djeca bolje procjenjuju situacije i osobe, recimo djeca koja hodaju do škole u Americi, jel, koja se ne voze autom ili busevima, bolje procjenjuju osobe i manje rizik da budu oteta, što je zanimljivo, evo meni bilo. Također razvoj intuitivnog te konceptualnog shvaćanja odnosa i svijeta oko sebe, brže i kvalitetnije donošenje odluka, što je potrebno, jel, u igrama. I kada se treba donijeti neka strategija i kad su neke igre u timovima, većinom tu one igre skrivača i slično zapravo donose korist. Također razvoj metakognicije, to je svjesnost o vlastitim procesima mišljenja, veći kognitivni angažman i bolja izvedba generalno, te razvoj radnog pamćenja, budući da u igri, recimo posebice u igrima igranja uloga, djeca moraju misliti o tom svom nekom storylineu i onda, jel, zapravo razvijaju pamćenje. Također mozak se razvija igrom, budući da svaka stimulacija potiče, jel, plastičnost mozga, te se više sinapsi spaja i aktivira, što naravno možemo reći da se događa i pri korištenju aplikacija, video igara i sličnog, no drugačije kada je to iskustveno učenje kroz realnu igru i stvarne međuljudske odnose. Također motorički razvoj, ta opasna, to je vanjska igra, zapravo potpomaže naviku tjelovježbe, također razvoj refleksnih reakcija i takozvani muscle memory, djeca su svjesnija zapravo sebe u prostoru, svjesni su svojih pokreta, razvijaju njihovu kontrolu, razvijaju kontrolu svog tijela, imaju bolji osjećaj percepcije i fizičkih odnosa i orijentacije generalno, te razvijaju, jel, fleksibilnost i kondiciju na kraju krajeva. Mislim, to možemo usporediti sa današnjom djecom koja su većinom i više pretila nego naše generacije, starije generacije, ali to usto se veže i, jel, razvoj tehnologije, više sjedilački način života, te posebice sad efekti pandemije. E sad, nešto što zapravo je suprotno opasnoj igri je prezaštićena igra koja se odnosi na to helikopter roditeljstvo, ono, mama i tata smisla aktivnosti, odvedu te kod prijatelja i to je to, ne moraš puno sam razmišljati, ne bude ti dosadno, a za dosadu je rješenje često mobitel ili računalo. I to je, nažalost, globalno tako, ne možemo nikog sad kriviti ponaosob, ne znam, hoćemo mi biti drugačiji, ali zapravo ta igra ima štetnosti za djecu, a to su dokazani razvoj psihopatologije, poneviše depresije i anksioznosti, zatim manjak motoričkih i kognitivnih vještina, ne u smislu da su ta djeca lošija od svojih vršnjaka, već da su lošija generacijski, jel, usporedbom sa onima koji su djetinjstvo proživjeli na ulici, jel. Također pojava pretilosti, ovisnost o drugome, posebice o roditelju, gdje dijete uopće ne razvija ni tu ni samostalno kritičko neko razmišljanje, ne može samo osmisliti aktivnosti kojima bi se bavilo, a kamoli kako ih, jel, odraditi, gdje god da zapne, mama, tata, možete mi pomoć, nema toliko gradnje. Ne gradi među vršnjačke odnose, već više ovisan o starijima ili sposobnijima. Što zapravo dovodi do nespremnosti na neki budući rizik i na vlastite izazove, kako u osobnom, tako i kasnije u profesionalnom životu, zapravo djeluje na razvoj ličnosti. I za kraj, Gevertal je rekao da je najefikasniji način da zaštitimo našu djecu jest da im damo da se malo poigraju s vatrom. I to bi bilo to. Hvala.